Maksimalnu potporu vlada je preuzela na sebe da će podnijeti sve troškove, financirati sve suđenja koja smo mi pokrenuli u Srbiji. Bilo je euforično. Pa nešto što se jednom u životu doživljava. Kako je to teklo, to jutro, vas su vozili, to je kako je to teklo? Pa jako. Kako ste se osjećali? Oko 9 sati su nas doveli, tu su bili prvi autobus na liniju. Vidite, prvo je bila drama u samoj Mitrovici kad su nas pročitali, nas je ostalo nekih 10-15 na pisti. Predsjednika vlade, gospodina Tome Medveda je gospodin Stjepan Sučić. Izaslanik župana Osječko-baranjske županije gospodina Ivana Anužića je dožupan Mato Lukić. Dan koji mi smatramo svojim drugim rođendanom.